Mando, sješek. Lučko, Lučko! Nakon dugih dana stigli smo do završetka prvog dijela petog međunarodnog turnira u bližem djeci novom izmeniga. Htjeli bismo zahvaliti svim ekipama i njihovim voditeljima na fer i korektnom ponašanju i odličnom nogometu koji su veličali ovaj turnir. Također, hvala svim posjetiteljima što su malim nogometašima pružili odličan nogometni dekor. Bravo, dečki! Stigli smo do samog proglašenja, pa vas lijepo molim za jedan veliki pljesak podrške svim ekipama. Znači, četvrto mjesto na ovogodišnjem turniru je osvojila NK Jaska! Treneru! Ajmo treneru! Bravo! I još je trener ozlijeđen, a da nije ozlijeđen, to bi da. I treće mjesto na ovogodišnjem turniru je osvojila veličanstvena ekipa nogometni klub Bregana Tamni. Iz bicikla. Pa. O treneru! Na ovogodišnjem turniru osvojila je ekipa NK Brigana Plavi. Čestitamo!
Sportskog kluba Bregana. Treneru. Do proglašenja za najbolju momčad ovogodišnjeg turnira. Prvo mjesto i prelazni prehaj na ovogodišnjem turniru osvojila je veličanstvena ekipa Nogometni klub Lučko. Gospodin Miro Kelečić, predsjednik Samoborskog sportskog saveza. Nagrade za najboljeg strelca i Dream Team. Nagradu za fair play i odlazak na izlet u Zološki vrt u Zagrebu osvojila je ekipa Nogometni klub Samobor. Slijedi nagrada za najboljeg strelca. Najbolji strelac na ovogodišnjem turniru, sasvim zasluženo, veličanstveno dirao čitav turnir, trudio se i zabija poput Ronalda. Najbolji strelac sa 12 pogodaka, jedan jedini, Marko Delimari! Dražen Begović, nogometni trener. Dražen, čekaj! Dražen, čekaj! Dražen, čekaj!
Čekaj još jednu. To, sine. Smjene nagrade za najbolje pojedince u Dream Teamu. Broj 1, veličanstveni Karlo Hobotnica Savoj. Najbolje će dodijeliti gospodin Dražan Degel nogometni trener. Slijedi Noel Merovči. Iz NK Lučko nam dolazi također Patrik Dujmovi. Kuba, NK Bregana Plavi, dolazi nam Jan Levandovski Bošnjak! Jan! Ne, tu se postavite, le. Možete staviti. Ne, još jedan igrač nam dolazi iz NK Bregana Tamni. Armando Iniesta Plečko! Armando! Bravo, Armando! Slijedi jedan jedinstveni tatin sin Filip Fresel. Nakon Filipa nam slijedi također još jedan igrač iz NK Bregana Plavi. Veličanstveni naša radilica za budućnost kluba, jedan jedini, Roko Kovati! Također, dolazi još jedan igrač, ali ovaj puta iz nogometnog kluba Bregana Tamni. Jedinstveni gospodin Fran Brvenko! I šećer na kraju iz nogometnog kluba Jaska nam dolazi jedinstveni budućnost kluba Luka Dikši! Oprostite, molim vas, dajte nam još 5 minuta da vas uspijemo pozdraviti ispred kluba. Ja bih vas lijepo zamolio na 5 minuta vaše pažnje. Htio bih se zahvaliti svim sudionicima što su sudjelovali na našem turniru. I na kraju ovogodišnjeg odmjernog turnira moram odati priznanje osobi koja je svojim trudom i prvenstvenom voljom izostala sa satova kod kuće i koja je danas odrađivao kaznu i kasnio na početak turnira zbog svoje shopping kraljice. Kako kaže naš predsjednik, odlukom izvršnog odbora 8 za i 1 glas protiv nagrađujemo posjetom tvornice Petrokemije u Kutini jednodnevnim razgledavanjem kao najvećim potrošačem umjetnog gnoja!
Ma samo se mi šalimo. Poklanjamo mi njemu dvodnevni odmor sa suprugom, ali sa sobom. I sa sobom vuče i prikolicu s njegovom najvećom ljubavi. U skladu! A dragi naši treneri, od danas vas obavještavamo da će se svi treninzi na glavnom terenu, kad ne bude predsjednika, održavati u tom periodu. U ime novog izvršnog odbora NK Begane, a također i njegovom odlukom, nagradu uručuje član izvršnog odbora, gospodin Marko Marčin! Sve daj gospodinu, sve mu daj! Neka se počine! Bože Mura! Mura, sad se bušno spao. Gasi! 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 Otrumet! Velas! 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 Velas